Svakog 10. u mjesecu, a počevši od 10. svibnja, u Sisačkoj župi blaženog Alojzija Stepinca u Budaševu slavi se devetnica u čast blaženom kardinalu Stepincu. Velika devetnica, koja će svoj završetak imati upravo na blagdan Alojzija Stepinca, započeta je kako bi svojom molitvom i vjerom župljani i svi ostali koji su im se pridružili isprosili proglašenje svetim za svog zaštitnika. Mi vjernici od početka doživljavamo Stepinca kao blagoslov i kao jednog sveca. I evo, ova crkva u kojoj se sad nalazimo upravo je dakle prva u svijetu sagrađena u čast blaženog Stepinca. Zašto je prva? To je 100% sigurno, zato što su kamen temeljac je položen prije nego je Stepinac proglašen blaženim. Dakle, to je jedan izuzetan slučaj bio. Ja osobno dakle imam vrlo veliku nadu i jedno uvjerenje da će do Stepinčeva 10. veljače sigurno biti proglašen svetim. Evo, vatite me za riječ pa ćemo vidjeti da. Dakle, to je bio jedan razlog, dakle, potice da smo htjeli napraviti jednu veliku, kako mi kažemo, devetnicu. Devetnica obično 9 dana, mi smo 9 mjeseci, dakle, devetnicu. Dakle, upravo smo pozvali, dakle, župnike svih župa koje su posvećene Alojziju Stepincu u našoj Zagrebačkoj crkvenoj pokrajini. Na ovom misnom slavlju gost i svjedok je bio župnik iz Petrinje. Mi dobro znamo da je Isusovo srce živi izvor milosti i ljubavi. I to je jako dobro znao naš kardinal Alojzije Stepinac, koji je svim svojim srcem nastojao ne odvojiti se od gospodina, biti sjedinjen s njime, biti uronjen, ja bih rekao, u njegovo srce i biti baš onako u prisutnosti njegovoj, a gdje je gospodin jačao, krijepio, vodio na njegovu životnom putu. I kardinal Stepinac je stvarno koristio svoje vrijeme, svako svoje vrijeme, da bi bio s njime. Ima jedna divna rečenica, to sam danas spomenuo, bio je uronjen u Boga, bio je sjedinjen s Bogom. I on nama ostavlja divan primjer, uzor svećenicima, primjer, poticaj vjernicima, nama osobito danas, našoj domovini, koja je danas isto tako prolazi neka svoja, ja bih rekao, neke svoje probleme i poteškoće, a on je u stvari takav bogoljub i takav domoljub da nam ostavlja zaista prekrasan primjer. Pouzdanje u Boga, stavljanje Boga u središte svog života i potpuno predanje cijeloga sebe njemu, to je ključ sretnog života. Tako nas uči blaženi kardinal Stepinac. Klanjanje pred presvetim za njega je bilo izvor snage, centar njegova života. Koliko često je klanjao, adorirao Alojzije Stepinac? Ne uvijek isto. Recimo, danas to nisam spomenuo, kaže u pokladne dane. A mi znamo dobro šta je u pokladne dane. Kad se ismijava, izrugiva i ponižava i crkva i sve ono što je u crkvi i tako dalje. I kad se često puta čine svetogrđa, onda je on osobito znao po 3 sata znao je biti u naklanjanju, uranjati, klanjati se, zahvaljivati gospodinu, prikazivati mu kao zadovoljštinu, moliti ga za milost, moliti ga za svjetlo, moliti ga za ovaj narod da ga zaštiti svojom svjetom milošću. A svaki dan, minimum sat vremena je bio. To sam spomenuo, da on bio upisan, ako hoćete, ono društvo klanjatelja, svećenika, eto, koji su svaki dan proveli sat vremena pred presvetim. A ja ću upravo sad, kad me već o tom pitate, citirat ću jednu rečenicu kardinala Stepinca, kad on baš govori o klanjanju. Zašto on to govori, zašto je osobito klanjanje važno, koji je smisao klanjanja, i evo, ja ću je naći. Kaže ovako, najmoćnije sredstvo za osvajanje svijeta, za posvećenje duša, za procvat obitelji, za spas naše mladeži je klanjanje, sveta misa. Ova je devetnica, kako kažu sami župljani, unijela veliku radost i živost u župu, a tome su pridonijeli i brojni gosti koji su svojim svjedočanstvima o kardinalu uveličali sam događaj. Dirljivo je bilo i prilikom našeg posjeta Budaševu. Kad sam upoznala Isusa, ja sam se nanovila. To je baš na klanjanju. To sam doživjela. Kad sam na klanjanju, ne znam, ja mogu sve. Stvarno taj dan, pogotovo kod nas u župi, četvrtom, to je redovno klanjanje. Ja ne znam, taj dan, ne znam. Ne može me ništa ustaviti, ja sam toliko lagana, toliko ma raditi, ja
Jednostavno, Isus je sam i ne bojim se ničega. Ali inače, bez obzira, ja bez klanjanja ne mogu. Moje tijelo sam jako i baš me očisti. Baš izađem čist i lagan. Nema tebe. Hvala, drago. Inače, dolazim na klanjane, dolazim na ove devetnice iz zahvalnosti prema dragom Bogu. Drag, imala sam te milosti da me dragi Bog izliječio. Pred 2,5 godine operirala sam karcinom dojke, a pred 5 godina sam skoro kćer izgubila. Samo molitvom i predanju dragom Bogu, blaženom Alozi i Majci Bože, mi smo evo na životu. Zahvaljujem Isusu gdje god stignem. Meni to znači život. Ja u biti idem stalno na devetnice, molim devetnice kod kuće, molim svaki trenutak svoj slobodan. Moram reći da sam i vođa svih župnih hodočašća, od bližih pa do daljih i tako, i to me jako ispunja, s time živim. Veliko hvala njemu kao osobi, povijesnoj osobi koja je živjela evo možemo reći i u moje vrijeme, jer nije tako davno kako je umro. I vjerujem da će nam pomoći u ovoj teškoj situaciji u kojoj se nalazi naša domovina svojim primjerom i načinom života, jer je svjedočio za domovinu, ljubav, kako treba ljubiti domovinu, ljubiti brata čovjeka, svakog čovjeka, bez razlike koje on nacije, boje, kose ili kože ili tako nešto, jer nema tu, nije pravio razliku od ljudi, evo, to, ta ljubav njegova, i vjerujem, jer ljubav pobjeđuje.